nimalo lako, nimalo ugodno, nimalo lijepa situacija, dolazi velika utakmica, cijela Hrvatska je na leđima, cijela dijaspora je na leđima, svi očekuju ove Croatia, on bit velika ljestvica, veliki kriterij. Imam ja svoj način kako se pripremam, kako živim, kako to sve skupa podnosim. Taj dan kad je utakmica zaista za mene težak dan. Niti jedem, niti pijem, niti s kim pričam, niti komuniciram puno. Napravim sastanak s igračima u 12:30, nakon tog sastanka nikom od njih više ne prolazi, ništa im ne govori, pusti ih da sami se pripremaju, da sami u svojoj glavi pripreme sebe. Odvojim vrijeme za sebe, imam svoje molitve koje uvijek molim, koje uvijek sam se pročitam. Zahvalim dragom Bogu za ovo što mi je dao, ne tražim ništa, nego samo neka on napravi kako sam zaslužio i Bože u tvoje ruke, pa ti dalje nam kako treba, jer sam sve svoje napravi. Velika su očekivanja svih nas i mene osoba, ali ja moram već sad puno toga napraviti s mojim stožerom. Prvo, ta očekivanja moramo spustiti. Moramo biti realni. Ovo što je Hrvatska napravila u zadnjih 6-7 godina je realno svjetskom čudu. Ljudi moji, to nije realno, to nije normalno. Mi ovako s 3,5 godina bez stadiona, bez ničega napravimo takve rezultate. Da se nas divi cijeli svijet što napravimo. Rekao sam malo prije da je na engleskom svoju jednu medalju u 60 godina, mi je svojimo 2, 3, 4. Da napravimo čudo i sad su očekivanja, ako nismo u finalu, ništa ne valja. I ja s toga svijeta. I moj prvi zadatak je da se sve skupa spustim tu euforiju. Uspjeh hrvatske reprezentacije što se plasirala na Euro među naše ljude u Njemačkoj. I naš sljedeći korak mora biti proći grupu. To je veći cilj, korak po korak. Teška grupa je aktualni prvak Europe, aktualni prvak Lige nacija i Albanija. Nimalo lagano, jer ako ćemo mi ući u tu euforiju nekakvog rezultata, onda neće biti dobro. Ićemo korak po korak, bit ćemo stabilni, bit ćemo koncentrirani. Ne želim upati zamku obećavanja nekih rezultata. To ne želim, mogu samo obećati da ćemo mi sve napraviti da budemo pravi, da budemo dobri, da budemo konkurentni, a ono dalje što zavijemo, to ćemo dobiti. Mislim da mi to ne bi dao su sad ti dao kad mora da se ne razvije. Ženski nogomet postoji ekspanziji, to je super, da imamo djevojčice koje imaju nogomet, koje ga treniraju, trebaju na šansu i mislim to lijepa stvar. I tome treba podršku i da to sigurno ima u budućnosti.